Hrvatska je 17. najsigurnija zemlja na svijetu. Prema podacima Global Peace Indexa ili Indeksa svjetskog mira, koji se izračunava na temelju društvene sigurnosti domaćih i međunarodnih sukoba i razine militarizacije, to je mjesto koje smo zauzeli prošle godine. No dijele li to mišljenje i hrvatski građani? Mislite li vi da je Slavonski Brod siguran grad što se tiče recimo krađa i takvih stvari? Pa mislim da je siguran. Jer da sam ja prije godinu dana doživio provalu u kuću, ali nisam ništa od njega. Stavili novac, a ja kažem pare se drže u banci, pošto ima bankarski činovnik. Nešto konkretnije zaključke možda mogu dati statistike. One pak pokazuju da je u 11 mjeseci 2021. godine evidentirano 1458 kaznenih djela, što je za 68 kaznenih djela ili 4,5% manje u odnosu na isto razdoblje prošle godine. Od toga i 211 teških krađa. Nekoliko takvih slučajeva Policijska uprava Brodsko-posavska razriješila je i proteklih dana. Policijski službenici su tijekom prošlog tjedna razriješili seriju kaznenih djela teške krađe. Uhitili su 18-godišnjaka na području Slavonskog Broda koji je provalio u 7 obiteljskih kuća na području Slavonskog Broda i to u vremenu od 6. prosinca prošle godine do 13. siječnja ove godine. Provaljivao je uglavnom tijekom dana. I otuđivao novac i nakit. Slično iskustvo imao je i Hasan. Kako su vam ušli u kuću? Jel znate uopće kako? No, znam, ušli. Ja živim tamo na naselju Zrinski Frankopan. I tamo preko puta igrališta, oni su došli preko igrališta i razbili su mi prozor. To je jedna najveća šteta bila što su razbili prozor. Staklo je došlo 500 kuna. Otvorili su, ušao je. Oću otvorio one lace istresa, ništa nije od njega, traže je vjerojatno zlata nemamo. Krađe su zabilježene prošloga tjedna i na Novogradiškom području. Na području Nove Gradiške policijski službenici su uhitili 24-godišnjaka koji je provalio u 2 ugostiteljska objekta 15. na 16. siječnja. Pritom je iz unutrašnjosti ugostiteljskih objekata otuđio više, odnosno nekoliko tisuća kuna. Isto tako uhićen je i 18-godišnjak koji je provalio u 3 trgovine na području Nove Gradiške, a pritom je iz unutrašnjosti otuđio 350 komada raznih vrsta cigareta. Iako smo prilično sigurna zemlja, krađa se ipak događaju. Ono što uljeva optimizam činjenica je koju potvrđuju i spomenuti primjeri, da je prošle godine ipak zabilježen manji broj krađa, a razriješenost onih teških iznosi više od 41%. Prosto ne može čovjek da vjeruje da ima ljudi koji kradu, jer dođi čovjeka zamoli ako ne može da će ti. Indeks svjetskog mira u konstantnom je padu posljednjih 9 godina, a u 2020. pao je za 0,07%. Unatoč tome, to je najmanji pad indeksa sigurnosti koji je zabilježen u povijesti mjerenja.